Poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Zagrebački prsten. I danas putujemo Zagrebačkom županijom, te vam donosimo pregled najvažnijih događanja sa područja županije u proteklih 7 dana. U Samoboru se održala konferencija za medije na kojoj je predstavljen novi sustav prikupljanja otpada. Novi sustav prikupljanja koji će krenuti u narednoj godini predstavili su direktor komunalnog poduzeća Renato Raguš i gradonačelnica grada Samobora Petra Škrobot. Grad Samobor od sljedeće godine kreće s implementacijom jednog od najmodernijih sustava prikupljanja otpada u Hrvatskoj. Tako će novi sustav, osim fiksnog dijela, obuhvaćati i varijabilni dio cijene koji će ovisiti o količini odvezenog otpada. Ja ovim putem želim iskomunicirati i isprezentirati dvije stvari. Jedno su tehničke karakteristike toga sustava, a drugo je cijena navedena u ovoj odluci. Što se tiče same tehničke karakteristike sustava, on je donesen na temelju odluke Republike Vlade Hrvatske od prošle godine, znači od srpnja, gdje je donesen novi zakon o gospodarenju otpadom. Dve osnovne stavke toga zakona su da novi sustav naplate se mora bazirati na fiksnom i varijabilnom dijelu. Varijabilni dio se mora odnositi putem, znači, težine ili volumena. I druga bitna stavka toga zakona je da cijena koja će biti određena mora biti ekonomski održiva. Ono što želim istaknuti da je Samobor za nas, Samoborce, najljepši grad i to je ona slika dalje i to nam je, slika grada nam je izrazito bitna. Naravno da tu misao dijele i brojni naši gosti i posjetitelji i naravno da ćemo se pobrinuti da ta lijepa slika ostane i dalje. Ono što sam izrazito ponosna je da među prvima zapravo uvodimo ovako napredan sustav gospodarenja otpadom, ali da bi to bilo moguće, kao što je direktor već istaknuo, bile su potrebne brojne predradnje, odnosno samo unapređenje poslovanja komunalnog poduzeća, na operativnoj razini sama reorganizacija poslovanja, ali isto tako i brojne uštede unutar komunalca. Kada su stvoreni ti preduvjeti, bilo je moguće da se krene sa implementacijom ovako naprednog sustava. Ovaj sustav zapravo može biti za primjer i drugim gradovima, jer je jedan među najnaprednijima u Hrvatskoj. Sustav obuhvaća uvođenje otpadomjera, čipiranih kanti i podzemnih spremnika za zgrade. Mi smo, znači, od strane naše gradonačelnice dobili stratešku odluku, stratešku zapovijed da novi sustav gospodarenja otpadom mora biti jedino isključivo prilagođen korisnicima usluge, a ne davatelju usluge, znači komunalcu, i da odgovornost za funkcioniranje cjelokupnog sustava mora preuzeti jedino isključivo davatelj usluge, znači u ovom slučaju komunalac. Sukladno tome, mi smo se odlučili za integraciju u ovom trenutku najmodernijeg sustava na tržištu. To je sustav koji se sastoji od čipiranja kanti, ugradnje otpadomjera, downloadanja tih podataka, praćenja cijelog stanja i obrade statističkih podataka. A što se tiče varijabilnog dijela, tu smo se odlučili, znači, za naplatu po volumenu. Iako se radi o zahtjevnom sustavu koji traži mnogo pripreme, radi se možda i o najpoštenijem prema krajnjim korisnicima. U osnovi nekakav najteži put, zato što zahtjeva jako puno pripreme i integracije različitih sustava, ali je u konačnici jedini ispravan, zato što će naši korisnici, znači građani grada Samobora, plaćati smeće po stvarno proizvedenoj količini, a mi ćemo kao davatelj usluge dobiti statističke podatke koje će nam omogućiti, znači, da kontinuirano unapređujemo naše poslovanje, onaj operativni dio poslovanja, skupljanja tog otpada. Gradonačelnica je naglasila i kako je nova vlast radila i na sanaciji postojećeg stanja u samom poduzeću. Ono što je još bitno istaknuti kad govorimo o samom komunalcu i implementaciji sustava, i direktor je već spomenuo što se zapravo tamo zateklo, bilo je izrazito loše stanje i u posljednjih pola godine se intenzivno radilo na tome.
Jedan podatak koji bih spomenula da vezano u službu za gospodarenje otpadom je bilo da smo imali situaciju da su rashodi službe za gospodarenje otpadom bili 50% veći nego prihodi. I to je stanje koje je bilo zapravo neodrživo i upravo iz tog razloga se radilo kontinuirano na unapređenju cijelog sustava, odnosno cijelog poduzeća. Ovim putem još želim zahvaliti prije svega svim djelatnicima komunalca. Bila sam svjesna da su to kvalitetni ljudi koji su trebali dobro vodstvo i čestitam direktoru na do sada pokazanim rezultatima, jer ovo velike stvari su napravljene za naše poduzeće i vjerujem da ćemo vrlo brzo se ponovo susresti kako bi vam detaljnije prezentirali još što se sve to točno odradilo u komunalnom poduzeću. Kako je na kraju istaknula gradonačelnica, javno savjetovanje s građanstvom krenulo je na sam dan predstavljanja, a više informacija može se saznati na službenim stranicama grada kao i komunalnog poduzeća. U Ivanić-Gradu održalo se predstavljanje početka provedbe projekta CardioProtect. Radi se o projektu Smanjimo smrtnost od kardiovaskularnih bolesti kroz prevenciju i edukaciju na području Zagrebačke županije, kojeg provede Zavod za hitnu medicinu u partnerstvu s Domom zdravlja i ljekarnama Zagrebačke županije. Na području Zagrebačke županije započelo se s provođenjem projekta CardioProtect. Radi se o projektu sufinanciranim sredstvima Europskog socijalnog fonda i Državnog proračuna Republike Hrvatske, a početna konferencija održana je u specijalnoj bolnici Naftalan u Ivanić-Gradu. Dobar dan, hvala što ste došli na predstavljanje našeg projekta CardioProtect. Zavod za hitnu medicinu Zagrebačke županije zajedno sa svojim partnerima u ovom projektu Domom zdravlja Zagrebačke županije i ljekarnama Zagrebačke županije aplicirao i dobio ovaj EU projekat, vrijednost samog projekta 335.000 kuna, a cilj je po ne znam koji put osvijestiti ljude i uputiti ih, približiti im probleme kardiovaskularnih bolesti. Vi znate da Zagrebačka županija znatna sredstva ulaže da bi njezini građani imali skrb medicinsku kakvu zaslužuju i kakva na nekom europskom nivou. Po meni je ovo jedna nadgradnja i mislim da je to jako bitno, jer ovih 335-6 tisuća kuna koji će biti uloženo, prvo su bespovratni, a drugo, oni će moći uštediti jako znatno sredstva. Upravo ovo što je rekao ravnatelj, najbitnije i najbolje je prevenirati iz više razloga. I iz razloga uštede ogromnih sredstava koje se onda troše za liječenje, ali ono što je bitnije je spašavanje ljudskih života. Cilj projekta je osvijestiti ljude i približiti im probleme kardiovaskularnih bolesti, a to će se provesti putem opširne medijske kampanje kao i preventivnim pregledima. Kroz sami projekat mi smo izradili već od jednog video spota koji će ići na televizijama, koji će se vrtiti, imat ćemo radio emisije, napravili smo propagandni materijal od brošura koje upućuju kako se pričuvati i smanjiti rizik kardiovaskularnih bolesti. Obuhvat koji kanimo napraviti je 65.000 ljudi, dakle to je veliki jedan broj ljudi. Naravno, to se odnosi sada i na ove društvene mreže, na YouTube-u je već spot i tako, dakle jednim tim ćemo vidom ići, nam reći, modernim. Imat ćemo drugi klasični, to je u 9 gradova u Zagrebačkoj županiji, počevši od 7.10. u Velikoj Gorici pa tako dalje, ćemo imati i uživo od razgovora sa građanima, mjerenja krvnog tlaka i razine glukoze u krvi, do savjetovanja i razgovora sa potencijalnim ili sa onim osobama koje su u riziku. Bolesti srca i krvožilnog sustava vodeći su uzroci smrti diljem svijeta. U EU godišnje od kardiovaskularnih bolesti umire oko 4 milijuna ljudi, a među njima sve više mladih. Malo se promijenio način života i mislim da je ovo izuzetno važan projekt da mladi budu cijeli da shvate kakve im sve opasnosti prijete ako neće živjeti kako treba, ako neće živjeti u skladu sa svojim zdravljem i konačno brinuti za svoje zdravlje. Naravno, ja bih samo to ovako malo jednu digresiju rekao, sve je lako kad si mlad. Oni, kad smo mladi, onda nemamo problema sa takvim nekim stvarima, međutim, kako godine idu i sve, a bolesti krvožilnog sustava, dakle srca, moždani udar i krvnih žila, je najveći rizik smrtnosti u Hrvata, pa
ne samo kod nas, nego i na svjetskoj razini. Iako se ne može izmjeriti broj ljudi na koje će se utjecati kampanjom, može se samo nadati da je njome spašeno što više života. Nažalost, nekakvo mjerenje što možemo provesti samo ono da dopremo do određenog broja ljudi. To možemo izmjeriti. Sve ovo drugo, jednostavno, mi ne možemo. Mi kao hitna ili hitna medicinska pomoć koja nije direktno vezana niti uz obiteljsku medicinu, niti uz bolnice, vrlo teško može konkretno izbrojati koliko je ljudi sada u manjem riziku, koliko je smanjilo, koliko je prestalo pušiti. To je jedan veliki dio i javnozdravstveni problem. Generalno, mi ne možemo to jednostavno izmjeriti i reći da to je, ne znam, 1% ili 3% ili 0,5%. Već evo, ja se nadam da će ovaj projekt postići svoj cilj. I ono što me impresioniralo stvarno, tih 65.000 ljudi, ako bude stvarno obuhvaćeno, to je jedan ogroman broj. I mislim da, evo, ovdje stvarno znamo što radimo i nadamo se da ćemo ovim spasiti puno mladih ljudskih života. Na kraju valja istaknuti da ukupna vrijednost projekta iznosi 335.746 kuna, od čega je 85% iznosa osigurano iz Europskog socijalnog fonda, a preostalih 25% iz proračuna Republike Hrvatske. Svečano je otvoren Samoborski festival i 47. Samoborska glazbena jesen. Ovaj grad ponovno je domaćin velikim zvijezdama klasične glazbe. Održano je svečano otvorenje 47. Samoborske glazbene jeseni, pri kojoj Samobor ugošćuje mlade zvijezde klasične glazbe iz cijelog svijeta. Sve je počelo koncertom jednog od trenutno najboljih i najtraženijih violončelista mlađeg naraštaja. 47 godina, to je veliki broj truda, napora i kontinuiteta. Dakle, stvarno naporno radimo da bi osmislili ovaj program. Nadamo se da je svake godine sve bolje i atraktivniji, a mislim da smo na dobrom putu jer svake godine imamo sve više posjećenosti na našim koncertima. Samoborsku glazbenu jesen svečano su otvorili Kijan Sultani i njegovi gosti u župnoj crkvi Svete Anastazije. 10 dana, dakle svaki dan se nešto dešava. Počinjemo vrlo, vrlo snažno sa jednim velikim svjetskim imenom Kijan Sultani i njegovi prijatelji Petri Čeku, Aleksandra Šuklar i drugi. I to su sve vrhunska imena koja su stalni posjetitelji svjetskih pozornica. Kijan Sultani je jedna svjetska veličina koja nastupa sa svim svjetskim velikim orkestrima, dirigentima. U sklopu festivala do 2. listopada bit će održano 15 koncerata, tradicionalno međunarodno natjecanje mladih glazbenih umjetnika Ferdo Livadić te 11. New Note. Njegujemo jednu gostoprimstvo i sa velikom većinom, ako ne i sa svima, postajemo prijatelji i oni se rado odazivaju na svaki naš poziv, ne pitajući za honorar. Program donosi nastupe vrhunskih glazbenika iz Hrvatske i inozemstva. Počinju glazbene jeseni, izrazito smo ponosni na ovu kulturnu manifestaciju, a ove godine nikad bolji popis izvođača, impresivna imena i veselim se što Samobor organizira jednu takvu prekrasnu manifestaciju. Popularnost festivala i atraktivnost njegovih izvođača potvrdila je brojna publika koja je mlade glazbenike nagradila glasnim pljeskom, a tražio se i bis, ponovni izlazak na pozornicu. Sam Kijan u veselom se raspoloženju obratio publici usred koncerta, istaknuši da mu je iznimna čast sudjelovati na 47. Samoborskoj glazbenoj jeseni te u Samobor dovesti vrhunska imena. Za ovako velike i lijepe stvari smatram da svako treba barem tijekom godine naći jedan dan u godini za sebe, a ovo je prava prilika da jesen otvorimo Samoborskom glazbenom jeseni. Ovo je 47. po redu. Značaj Samoborskih glazbenih jeseni već niz godina prepoznaje i Zagrebačka županija, tako da putem programa javnih potreba u kulturi, za koje je ove godine osigurano u
proračunu Zagrebačke županije 790 tisuća kuna, sufinancira se Samoborska glazbena jesen sa 160 tisuća kuna. Kian Sultan i and Friends, Petri Čeku na gitari, Aleksandra Šuklar na udareljkama, Cindy Mohamed na violi te Mark Buškov i Aleksej Stičkin na violinama izveli su djela koja potpisuju skladatelji De Falla, Casado, Granados, Piazzolla, Živković i Solima. U Zelini se održala 8. sjednica Gradskog vijeća grada Svetog Ivana Zeline. Najvažnije točke dnevnog reda bile su polugodišnje izvješća o izvršenju proračuna te radu načelnika, a burno je bilo i za vrijeme aktualnog sata. Pitati kakva je situacija u komunalnom poduzeću. Pored uobičajenih upita što je sa situacijom oko blokade računa zelinskim komunalijama, aktualni sat na Gradskom vijeću u Zelini bio je prepun pitanja oporbe o nepoštivanju rokova građevinskih radova na području grada. Ja bih postavila pitanje u vezi radova koji se događaju ispred osnovne škole. Znamo da su ti radovi trebali biti gotovi do početka školske godine, pa su prolongirani za sljedeća 2 tjedna. Sad su i ta 2 tjedna već prošla, pa bih htjela postaviti pitanje zašto ti radovi kasni, iz kojih razloga? Prema inicijalnom planu radovi su trebali biti završeni do 30.8. ove godine. Radovi su produženi za mjesec dana ugovorno. Razlog produžetka radova je ogroman broj neočekivanih i nepredviđenih radova na samom terenu. Dakle, da malo pojasnim kako procedura ide. Kad se ide projektirati nešto kao taj kružni tok, onda se od svih javnopravnih tijela i od vodovoda i od plina i od HT-a i od Elektre traži katastar vodova. I onda dobijete katastar vodova i prema tome se radi glavni projekt. I to sve lijepo se nacrta i onda krenu radovi i onda krenete kopati tamo gdje navodno nema ničega i onda pogodite cijev od plina. I onda automatski imate produžetak par dana dok se to ne zakrpa i tako dalje i dok se ne utvrdi stvarna trasa koja nije u papirima i tako dalje. Vijećnicu HSS-a Brigite Berulet zanimalo je hoće li se povećati planirano ulaganje u vatrogasni centar od 6,6 milijuna kuna nakon što je raskinut ugovor s prvobitnim izvođačem radova. Većina građevinskih radova završena. Ostali su samo strojarski i električarski radovi i nešto sitno završnih građevinskih radova. Ali to su sve radovi koji ne utječu značajno na cijenu, znači nije armatura koja značajno može utjecati na cijenu i tako dalje. Rekli ste da nešto nije prošlo inspekcijski nadzor. Znači još radovi nisu gotovi, još nije tehnički pregled ni prijavljen. Da, imali smo problema sa podom, ali stručni nadzor je tražio od tadašnjeg izvođača gospodina Stipića da ukloni kompletnu glazuru i da napravi novu. Uklonjeno je, napravljena je nova glazura, napravljeno je novo podno grijanje na tom dijelu o trošku izvođača. Kad će biti gotovo? Znači, većina radova je završena, ostalo je samo za montirati radijatore, jedan plinski bojler, spojiti priključak plina, to smo isto pokrenuli postupak, znači priključka, i zapravo testiranje cijelog sustava. Brojnim pitanjima zasuo je gradonačelnika vijećnik Domovinskog pokreta Maksimilijan Jarec, među kojima izdvajamo. Da li u Svetoj Heleni mislite napraviti kružni tok i da li za izgradnju mogućeg kružnog toka se mogu povući novci iz EU fondova? I da li mislite zonu jug staviti u funkciju, jer je za zonu jug plaćena projektna dokumentacija u iznosu od cca 2 milijuna kuna? Kružni tok u Svetoj Heleni, da, idejni projekt je napravljen, izdana je lokacijska dozvola. Radimo na rješavanju imovinsko-pravnih odnosa. Čim bude gotovo to, krećemo dalje sa glavnim projektom. Svi smo svjesni da tamo treba kružni tok.
Ali eto, vlasništvo je neotuđivo kod nas, pa onda rješavanje imovinskih pravnih odnosa nije toliko jednostavno koliko bi možda trebalo biti, pa da sve to ide brže. Zona jug, još uvijek imamo onaj isti problem i upravo zbog toga smo i pokrenuli izmjene, odnosno izradu urbanističkog plana za zonu Obrež. Upravo zato da svim zainteresiranim investitorima ponudimo novi prostor, a ja vjerujem da će prije ili kasnije svi shvatiti da nam je jug, Sveta Helena jug, također od interesa ne samo za grad nego za sve vlasnike zemljišta, pa da će onda to krenuti s mrtve točke. Za gradonačelnika je imala pitanje i druga potpredsjednica gradskog vijeća iz redova HDZ-a, Eva Jendriš Škrljak, koja je komentirala i gradonačelnikove odgovore. Čudno je da u našem gradu uvijek ispadaju izvanredne situacije kod gradnje. I čudno je da nijedan projekt nije na vrijeme gotov. No dobro, o tom potom. Ako ćemo graditi tako i dalje, nećemo se više čuditi, to će nam postati naša stvarnost i realnost. I upravo zbog toga i prema izvještu FINE za 2021. grad Sveti Ivan Zelina nije u pet prvih gradova Zagrebačke županije. Čak nas je i općina Stupnik pregazila. A mi smo tako razvijeni da ne možemo povući evropska sredstva. No dobro, moje su pitanje nerazvrstane ceste. Gospodine gradonačelniče, o tome smo jednom pričali i rekli smo da postoje neki kriteriji kada odabiremo koje ćemo ceste i kojim ritmom rješavati. Kao i vama i meni se javljaju na moj profil Messenger ljudi sa konkretnim pitanjima za konkretne ceste u području grada Svetog Ivana Zeline. Ja znam da meni stvarno ne možete ovaj čas odgovoriti na ovo moje pitanje, pa bih vas molila pismeni odgovor. Tijekom 2021. i prve polovice 2022. koje su to nerazvrstane ceste asfaltirane i koji su to kriteriji kojima smo se vodili. Nakon aktualnog sata uslijedilo je glasanje o polugodišnjem izvješću za rad gradonačelnika te o polugodišnjem izvršenju proračuna, kojim je gradonačelnik zadovoljan jer su prihodi bili 32 milijuna 658 tisuća kuna naspram rashoda koji su iznosili 30 milijuna 532 tisuće kuna. Izvješća su prihvaćena uz 5 glasova protiv. Polugodišnje financije govore da su nam prihodi dobri, da kontroliramo rashode, svi projekti se odvijaju prema planu i to je ono najvažnije. Evo, naravno, oporbeni vijećnici uvijek prigovaraju nešto, najveće primjedbe na to da neki radovi kasne. Ali bitno je da radovi budu završeni, da bude u okviru financija ovo kako je predviđeno i to je to. Naravno, u izvješću ima puno toga što je spomenuto, ima dosta velikih projekata, ima dosta ovih manjih, ali evo, teško je sve to i pobrojati i spominjati. Financijsko izvješće, ono što je bitno da smo opet prema plusu, nakon korone i one teške godine, polako se sve vraćamo u normalu. Evo, vjerujem da ćemo i ovu godinu do kraja izgurati prema planu. Trenutno je preko 100 milijuna kuna vrijednosti projekata u tijeku i to je dosta teško i zakontrolirati. Mi smo mali grad, svega 20 zaposlenih. Vi jednostavno morate biti prisutni svugdje i jednostavno gurati da sve ide prema planu. A naravno da problema ima, nekoliko projekata je vrlo, vrlo zahtjevno, konkretno rekonstrukcija muzeja nakon potresa. To su sve nekakve moderne tehnologije, tehnike sanacije koje iziskuju veliki stupanj znanja i vrlo sofisticirane materijale. I zapravo neke stvari su definirane i rokovima sušenja i neke stvari jednostavno ne možete požuriti. Ali evo, kao što sam i rekao, bitno je da sve ide više manje po planu i u okviru zadanih financijskih sredstava. Sve će se završiti i sve će biti onako kako treba biti. Gradonačelnik je istaknuo da ga nakon pandemijskih godina veseli ponovni rast prihoda, što je rezultat povećanja gospodarskih aktivnosti te rasta prihoda od poreza i prireza. To su dvije stavke koje drastično mijenjaju. Došli smo do kraja i ovog zagrebačkog prstena. Do iduće emisije ostanite i dalje uz program Televizije Zapad. Doviđenja.